Stajala sam ispred fakultetske dvorane na diplomskom slavlju svoje sestre dok mi je zaštitar blokirao ulaz. Rekao je da je privatna proslava i da moje ime nije na popisu. Nasmiješila sam se, misleći da je to greška. Onda je moja sestra Martina prišla u svečanoj odori, pogledala me i rekla: ovdje nema mjesta za gubitnike. Moji roditelji bili su odmah iza nje, smijući se kao da je to bezazleno. Nisam vikala, nisam se svađala. Tiho sam otišla kući. Ono što nitko od njih nije znao, jest da to nije bilo poniženje. To je bila odluka, jer sam te iste večeri promijenila jednu rečenicu i njezina cijela budućnost počela se rasplitati nakon toga. Zovem se Ivana. Imam 30 godina i na papiru moj život izgleda u redu. Radim administrativni posao koji pokriva račune. Živim sama u malom jednosobnom stanu u Rijeci. Tiho je, čisto predvidljivo, vrsta mjesta gdje završiš kad si većinu života provela brinući se da su drugi u redu prije nego što provjeriš sebe. Odrastajući, bila sam starija sestra, ona laka, ona koja ne stvara probleme. Prije nego što se rodila Martina, moji roditelji govorili su da sam zrela za svoje godine. Nakon što je stigla, ta ista riječ počela je značiti nešto drugo. Značila je da trebam razumjeti. Trebam čekati. Trebam popustiti. Martina je trebala više pažnje. Martina je bila osjetljiva. Martina je imala potencijal, taj obrazac se nikad nije promijenio. Kad je Martina krenula na fakultet, moji roditelji su to prikazali kao obiteljski napor. Nisu direktno pitali. Nikad ne pitaju. Bilo je više kao: ima sreće što ima sestru poput tebe ili i ona ko si bolja s novcem. Pa sam pomagala. Pokrivala sam joj stanarinu. Brinula sam se o nekim računima. Netočne brojke. Samo koliko god je trebalo da se održi. Govorila sam si da je to privremeno, da nešto znači. Martina mi nikad nije zahvalila. Ne direktno. Nije morala. Moji roditelji su je hvalili što je samostalna dok su mi tiho slali podsjetnike kad su bili rokovi plaćanja. Naučila sam odvojiti svoje osjećaje od svojih postupaka. To je ono što odgovorni odrasli rade, zar ne? Jedini koji su to primijetili bili su moji baka i djed. Zvali bi da provjere kako mi je na poslu, rekli bi mi da su ponosni na mene. Male stvari, ali bile su važne. Činile su da se osjećam vidljivom u obitelji gdje se biti koristan često miješalo s biti voljen. Kad je stigao dan Martinine diplome, nitko me formalno nije pozvao. Nije bilo poruke da pita mogu li doći. Saznala sam preko obiteljskog četa. Fotografije ukrasa i uzbuđeni komentari letjeli su kao da sam već trebala biti tamo. Pretpostavila sam da se podrazumijeva. Naravno da ću doći. Bila sam joj sestra. Odabrala sam jednostavnu odjeću. Ništa upadljivo. Nisam htjela pažnju. Samo sam htjela biti tamo. Nisam znala da je pojavljivanje jedina stvar koju nikad nisu planirali. Kuću je bilo lako naći. Automobili su se nizali ulicom, glazba je dopirala iz dvorišta, baloni vezani za ogradu kao da najavljuju nešto važno cijelom kvartu. Parkirala sam ulicu dalje i ostatak prešla pješice, zaglađujući košulju, podsjećajući se da se nasmiješim. Bio je Martinin dan. Nisam bila tamo da zauzimam prostor, samo sam htjela biti prisutna. Kod ulaza me zaštitar zaustavio s uvježbanim osmijehom koji nije dosegnuo njegove oči. Pitao je za ime, zatim pogledao popis. Prst mu je klizio niz listu jednom, pa opet. Odmahnuo je glavom. Privatna proslava, rekao je. Niste na popisu. Tiho sam se nasmijala. Ne zato što je bilo smiješno, nego zato što se činilo nestvarno. Ja sam joj sestra, rekla sam, kimajući prema kući. Mora biti greška. Nije se raspravljao. Samo je nagnuo glavu i pozvao nekoga preko radija. Čekala sam. Glazba je i dalje svirala. Ljudi su prolazili pokraj mene s umotanim poklonima i pićima, jedva primjećujući da sam tamo. Nekoliko minuta kasnije Martina se pojavila kod ulaza. Kapa skinuta, odora otvorena, kosa savršeno stilizirana kao da će stupiti na pozornicu, a ne pozdraviti obitelj.
Pola sekunde osjećala sam olakšanje. Ona će to riješiti. Naravno da hoće. Pogledala me zatim zaštitara i njezin izraz se nije promijenio. Nema iznenađenja, nema zbunjenosti, samo nestrpljenje. Što se događa? Pitala je, već iritirana. Ponovio je moje ime. Tada se nasmijala. Ovdje nema mjesta za gubitnike, rekla je dovoljno glasno da ljudi iza nje čuju. Čekala sam da se nakon toga nasmiješi, da pokaže da je šala. Nije. Iza nje moji roditelji stajali su ukočeni trenutak. Onda je mama ispustila mali smijeh, kao da ne želi praviti scenu. Tata se nasmiješio, nezgodno i brzo, kako uvijek čini kad stvari postanu neugodne. Nitko nije rekao moje ime. Nitko nije istupio. Osjetila sam kako se nešto pomiče u mojim prsima. Ne ljutnja. Još ne. Nešto tiše, teže. Stvarno si došla, rekao je tata, kao da sam se nepozvana pojavila na tuđem vjenčanju. Mislili smo da razumiješ. Razumijem? Što? Da nisam dobrodošla. Da sam korisna samo iz daljine. Da je moja uloga podržavati, ne sudjelovati. Ponovno sam pogledala Martinu. Već se okretala prema kući, razgovor završen, kao da sam bila prekid koji je efikasno riješila. Mogla sam tada reći sve. O stanarina, računima, godinama tihog pojavljivanja, ali nisam. Kimnula sam jednom, ništa nisam rekla i otišla. Kad sam stigla do auta, smijeh s proslave lebdio je niz ulicu. Sjedila sam tamo trenutak, ruke na volanu, srce mirno na način koji me plašio, jer u toj tišini konačno sam shvatila nešto. Ovo nije bio nesporazum. To je bila granica koju su povukli davno. Nisam vozila ravno kući. Sjedila sam u autu nekoliko minuta, motor ugašen, slušajući glazbu s proslave kako blijedi dok je netko stišao zvuk. Ruke su mi bile mirne na volanu. To je bio čudan dio. Nisam drhtala. Nisam plakala. Osjećala sam se jasno, kao da se nešto teško konačno sleglo umjesto da pluta u meni. Kad sam se vratila u svoj stan u Rijeci, sve je izgledalo potpuno isto. Kauč s jastukom koji stalno okrećem da sakrijem poderotinu. Grijalica u kutu, hrpa neotvorene pošte na pultu. Bilo je tiho na način na koji proslava nikad ne bi bila. Bez pljeska, bez smijeha, samo ja. Skinula sam cipele i sjela na rub kreveta, još uvijek u odjeći koju sam tako pažljivo birala. Tada me pogodilo. Ne uvreda, ne smijeh mojih roditelja, nego spoznaja da ništa od toga nije novo. Danas se ništa nije promijenilo. Samo je postalo nemoguće dalje pretvarati se. Razmišljala sam o uplatama koje sam postavila prije mjeseci, podsjetnicima koji su iskakali na mom telefonu kao sat. Stanarina, režije, male stvari koje su se zbrajale u život koji nisam živjela. Razmišljala sam kako me nitko nikad nije pitao jesam li u redu s tim. Samo su pretpostavljali da hoću. Telefon je zazvonio, poruka iz obiteljskog četa, fotografije s proslave, Martina drži tortu, moji roditelji se smiješe, komentari lete naprijed natrag kao da ne sjedim sama u tihom stanu kilometrima daleko. Nisam odgovorila. Umjesto toga otvorila sam novu poruku. Ne dugu, ne emocionalnu, samo jednu rečenicu. Jasnu, mirnu. Pročitala sam je 3 puta prije slanja, osiguravajući se da u njoj nema ničega što zvuči kao ljutnja ili krivnja ili objašnjenje. Nisam joj to dugovala. Kad sam pritisnula pošalji, nisam se osjećala moćno. Osjećala sam se iskreno. Tada je telefon zazvonio. Martinino ime bljeskalo je po ekranu. Pustila sam da ide na govornu poštu. Zvonio je opet i opet. Nisam se javila. Ne zato što sam je htjela kazniti, nego zato što sam trebala čuti vlastite misli jednom, bez da netko drugi priča preko njih. Ustala sam i prišla prozoru. Ulica ispod bila je prazna. Par je šetao psa. Automobil je prolazio. Normalan život se nastavljao kao da se ništa nije dogodilo. Prvi put sam si postavila pitanje koje sam godinama izbjegavala. Ako prestanem plaćati, ako prestanem popravljati, ako prestanem biti zgodna, tko sam ja njima?
Tada još nisam imala odgovor, ali znala sam da ću ga uskoro saznati. Martina se pojavila sljedećeg jutra. Znala sam da je ona prije nego što sam otvorila vrata. Kucanje nije bilo čvrsto. Bilo je užurbano, neravnomjerno, kao netko tko ne zna hoće li moliti ili vikati. Pogledala sam sebe, trenirka i stari džemper, kava ohladila u mojoj ruci. I na djelić sekunde pitala sam se hoće li primijetiti koliko je moj stan zaista mali. Koliko drugačije izgleda od života za koji je mislila da živim. Kad sam otvorila vrata, stajala je tamo u jučerašnjoj haljini. Tkanina je bila zgužvana. Bila je blijeda mrlja blizu poruba, kao da se otrla o glazuru ili prašinu i nikad se nije potrudila očistiti je. Oči su joj bile natečene. Ne dramatično, samo umorne, prestrašene. Možemo li razgovarati? Pitala je. Nije čekala odgovor. Ušla je kao da je to učinila 100 puta prije i spustila se na kauč, prekrižila ruke, zatim ih rasprekrižila kao da se ne može smjestiti. Ne mogu si to priuštiti, rekla je odmah. Ne možeš samo tako iz vedra neba. Naslonila sam se na pult i gledala je kako govori. Način na koji joj je glas pukao na riječi priuštiti. Način na koji je stalno bacala poglede po mom stanu, konačno vidjevši stvari koje se nikad nije potrudila primijetiti prije. Istrošeni kauč, grijalicu koju premještam iz sobe u sobu zimi, činjenicu da ništa ovdje ne sugerira dodatni novac. Mogla si razgovarati sa mnom, rekla je. Mogla si mi reći da si uzrujana. Jesam, rekla sam mirno. Jučer. Odmahnula je rukom. To nije bilo ozbiljno. Uvijek budeš osjetljiva. Eto ga. Refleks. Odbaci, umanji, kreni dalje. Nazvala si me gubitnicom, rekla sam. Pred svima. Prevrnula je očima. Bože moj, bila je to šala. Telefon mi je zazvonio na pultu. Bacila sam pogled. Nepoznat broj. Ignorirala sam ga. Šala, ponovila sam. To ti je bilo smiješno. Nije odgovorila. Umjesto toga, naslonila se unatrag kao da je ona iscrpljena svim ovim. Nisi mi pomagala jer si velikodušna, rekla je. Pomagala si jer voliš imati kontrolu. Uvijek sve činiš o sebi. Nisam je prekidala. Pustila sam je da završi. Provela sam cijeli život slušajući. Nisam namjeravala stati sada. Zato sam rekla što sam rekla, nastavila je. Želiš zasluge? Želiš da ti svi plješću? Udahnula sam. Onda ti neće smetati da plaćaš za sebe. Ukočila se. Telefon je opet zazvonio. Isti broj. Zatim se pojavila obavijest o govornoj pošti. Pritisnula sam reprodukciju i spustila telefon između nas. Bila je to moja baka. Glas joj je bio tih, postojan. Rekla je da je čula što se dogodilo, da ni oni nisu bili pozvani, da su Martinine riječi bile okrutne, da je šutnja mojih roditelja bila gora. Rekla je da je ponosna na mene, da će ona i djed svratiti kasnije s kavom ako je to u redu. Martini je lice poblijedjelo. Nisu bili pozvani. Tiho sam pitala. Pogledala je dolje u svoje ruke. Mama je rekla je da se djed uvijek žali, da bi pokvario raspoloženje. Platio je tatin prvi auto, rekla sam. I mamine medicinske račune. Martina se nije svađala, nije trebala. Istina je već sjedila između nas. Još jedno kucanje na vratima stiglo je sat kasnije. Auto mojih bake i djeda bio je parkiran vani, poznat i skroman. Martina je odmah ustala. Trebam ići, promrmljala je. Moram učiti. Iskliznula je van ne gledajući ih. Baka i djed ostali su 2 sata. Nismo puno pričali o proslavi. Pričali smo o poslu, o tome kako vrijeme brzo prolazi kad ne obraćaš pažnju, o običnim stvarima koje su odjednom postale rijetke. Prije nego što su otišli, djed mi je stisnuo rame. Ne duguješ nikome svoju šutnju, rekao je. Nakon što su otišli, stan se osjećao drugačije. Ne teže, tiše na način koji je bio zaslužen. Sjela sam na krevet, telefon u ruci i konačno provjerila poruke. Tada se pojavilo ime Petra.
Došao je tog popodneva, nezgodno i s isprikama, držeći kutiju s kojom očito nije znao što učiniti. Sjeo je na rub stolice i duboko udahnuo. Nisam znao da te neće pustiti unutra, rekao je. A kad je Martina rekla onu stvar, nasmijao sam se. Ne zato što je istina, nego zato što nisam znao kako ne. Kimnula sam. Znam. Onda je izvadio telefon. Postoji nešto što trebaš vidjeti. Bio je to grupni chat. Martina i njezine prijateljice. Poruke koje su se vraćale mjesecima unazad, šale o tome kako plaćam njezine račune, kako ću se svejedno pojaviti, kako sam opsjednuta biti uključena. Jedna poruka se isticala, praćena smajlićima koji se smiju. Plaća mi stanarinu i još uvijek je tretiraju kao smeće. Gubitnica. Zurila sam u ekran. Nisam se osjećala ljuto. Osjećala sam se potvrđeno. Možeš li ovo pokazati mami? Petra je tiho pitao. Kimnula sam jednom. Te večeri sam otvorila obiteljski chat i ubacila screenshot. Bez objašnjenja, bez natpisa, samo dokaz. Chat je utihnuo. Minute su prošle. Onda je teta Mirjana napustila grupu, samo nestala. Nisam čekala ostale. Odvezla sam se do kuće mojih roditelja. Mama je otvorila vrata izgledajući potreseno. Tata je sjedio na kauču, ruke sklopljene kao da je očekivao predavanje. Martine nije bilo tamo. Nisam sjela. Rekla sam im sve. O uplatama, o tome da sam nevidljiva, o stajanju ispred vrata dok su se smijali. Rekla sam im da sam završila s popravljanjem stvari koje su slomili i pretvaranjem da ljubav znači poslušnost. Ne kažnjavam nikoga, rekla sam. Biram sebe. Tata je gledao u pod. Mama je otvorila usta, zatim ih zatvorila. Otišla sam prije nego što su mogli objasniti. Te noći sam objavila istinu online, ne imena, samo činjenice. Pisala sam dok nije ostalo ništa za zadržati i prvi put spavala sam bez osjećaja da čekam dopuštenje. Posljedice nisu došle odjednom. Došle su tiho. Obiteljski chat ostao je tih. Bez isprika, bez objašnjenja, samo praznina gdje je nekad bila buka. Nisam je jurila. Prvi put se nisam osjećala odgovornom za popunjavanje praznine. Prekinula sam uplate. Sve. Stanarinu, račune, bilo što vezano uz Martinin život što nije bilo moje zanositi. Ništa dramatično se nije dogodilo. Bez policije, bez svađa s vikanjem. Samo posljedice koje su se smirivale na svoje mjesto. Baka i djed došli su nekoliko dana kasnije. Sjedili smo za mojim malim kuhinskim stolom s kavom koja je bila prejaka i pecivima koja su ostavljala mrvice posvuda. Baka mi je uhvatila ruku i rekla: učinila si pravu stvar. Djed je kimnuo. To je bilo dovoljno. Marko me sreo u trgovini u centru grada. Izgledao je neugodno, kao da je uvježbao što želi reći i još uvijek pogriješio. Priznao je da se smijao tog dana, rekao da nije trebao. Dao mi je nešto novca i rekao mi da ručam na njegov račun. Nije bilo do novca. Bilo je do toga da budem viđena. Zahvalila sam mu. Te večeri sam se našla s Lukom na večeri u malom restoranu u gradu. Razgovarali smo o starim filmovima, lošim poslovima, kako je čudan osjećaj početi ispočetka u 30-ima. Smijala sam se bez provjeravanja sebe, bez stezanja. Kad sam otišla kući, moj stan se osjećao drugačije. Još uvijek mali, još uvijek nesavršen. Ali bio je moj. I prvi put to se činilo više nego dovoljno. Nisam izgubila obitelj. Prestala sam plaćati cijenu pripadanja ljudima koji me nikad nisu odabrali. Otići nije bilo lako, ali ostati nevidljiva bilo je teže. Ako postoji jedna stvar koju sam naučila, to je ovo. Ljubav ne zahtijeva šutnju, a obitelj ne bi trebala koštati tvoje dostojanstvo. Ako su vas ikad tretirali kao da ste važni samo kad ste korisni, niste sami. Podijelite svoju priču u komentarima. A ako vas je ovo dirnulo, pritisnite subscribe da ne propustite sljedeće.